Evo vidjeli smo što kaže Aleksandar Vučić. Sa mnom je sve gledala i komunikacijska stručnjakinja, politička analitičarka Ankica Mamić. Dobar dan, dobrodošli gospođo Mamić. Dobar dan. Kako to uvijek završi na Hrvatskoj na kraju? Što god bio problem, uvijek tu nekako ispliva ova relacija odnosa između Hrvatske i Srbije. Pa to je logično, tako se zapravo bilda interna javnost. Jer ja bih rekla da ako bismo sad gledali Srbiju kao internu javnost u komunikacijskom smislu, tamo je rat između Ukrajine i Rusije se sigurno percipira nešto drugačije nego što se percipira u zemljama koje su članice Evropske unije zbog tih tradicionalnih veza koje Srbija i Rusija imaju i koje njihov predsjednik Vučić zagovara. On dapače u svojoj komunikaciji stalno naglašava kako je prijateljstvo s Rusijom pomaže Srbiji da prolazi kroz ovu krizu koja je zapravo paneuropska kriza zbog ovog rata koji se odvija na samim granicama Europe. U tom smislu njemu je za bildanje njegove interne javnosti uvijek dobro ima dežurnog neprijatelja, a to je za Srbiju još uvijek Hrvatska. Ono što ja mogu reći iz perspektive zapravo činjenice da smo mi već 30 godina u dvije odvojene države, očito je da je dobro da smo se odvojili u dvije države, jer očito da vanjska politika Hrvatska i vanjska politika Republike Srbije bi se teško u ovom trenutku harmonizirale. Da, imamo različite poglede na mnoga pitanja, mnogo je neriješenih pitanja, prije svega što se Hrvatske tiče, pitanja nestalih. To je jedna druga tema. Ovu granicu više i ne spominjamo, jer se čini benignom ta stvar uopće. Ali granica se treba riješiti. Tako je, ali sad kad Vučić govori, on, znači sad je priča Srbija se treba odrediti, to kažu svi koji su u Europskoj uniji. Hrvatska je članica Europske unije, evo bit će sad 10 godina, a on govori da ako želite da razgovarate, vi se javite, pa onda pitajte. Mislim, što bi Hrvatska trebala uopće pitati ili ju zanimati? Hrvatska kaže stav koji je stav Europske unije u smislu nekoga ko tamo želi biti u tom društvu. Pa kažem, naravno da je činjenica da mi pratimo vanjsku politiku Evropske unije, da je Hrvatska to na neki način i odabrala ulaskom u Evropsku uniju, ali Vučić će stalno staviti na, on neće reći da je to Njemačka rekla ili Belgija ili ne znam bilo koja druga članica Evropske unije, on će uvijek koristiti priliku da pokuša opaliti javnu pljusku Hrvatskoj. Dakle, on verbalno poziva na dijalog, ali on zapravo odbija dijalog, jer on u prvoj rečenici osudi i onda kaže žao mi, rekao bih vam žao mi vas je, ali vam neću ni to reći nakon što je to naravno rekao. A on obrće tezu pa kaže da razgovarate drugčije sa susjedom, s prijateljem, a ne ovako ko što pa razgovara Hrvatska. Pa to je klasična ta strategija, to se zove pila naopako, mislim, nema tu nekakve velike političke mudrosti, to je jednostavno taj komunikacijski stil. Ja mislim da predsjednik Vučić izrazito koristi, da tako kažem, tehnike komunikacijskih vještina, da ne koristim neke teške termine, u svim svojim nastupima. Dakle, vi kad njega gledate bilo o čemu da govori, on se uvijek stavlja u poziciju viteza spasitelja nacije, koji je evo upravo sada jednim telefonskim razgovorom ili kao što je rekao u ovom prilogu stotinama telefonskih razgovora riješio neki problem za svoje građane. On je po mom mišljenju klasičan populistički političar koji će uvijek osluškivati, da tako kažem, bilo svog naroda, odnosno bilo svojih birača, jer ne možemo reći da su svi građani Srbije njegovi birači. Dakle, on će osluškivati bilo svojih birača i on će taj narativ dizati na sve žešću i žešću potenciju, što će imati veću potrebu da prikrije neke interne probleme koje Srbija sigurno ima kao i sve ostale zemlje sada u ovom trenutku, u kontekstu u kojem živimo, kad je inflacija veliki problem, kad je pitanje lanaca opskrbe, pitanje je kako ćemo se grijati na jesen, pitanje je da li ćemo moći više plaćati gorivo na benzinskim postajama. Ok, Srbija je tu zbog dugoročnih odnosa s Rusijom u nešto povoljnijem položaju, ali kao što je zaustavljen avion ministra Lavrova, tako se može dogoditi i prekid, daljnji prekid nekih opskrbnih lanaca. Za sada ne izgleda da će biti tako. Vidimo da kroz Ukrajinu to sve i dalje prolazi bez ikakvih zapravo velikih smetnji, ali kažem, to, ta ratna situacija će u velikoj mjeri utjecati i na narativ predsjednika Vučića.
Ali, evo, Bogu hvala, on nije baš naš neki veliki problem, pa to što on pokušava našoj vladi dijeliti lekcije i davati im packe, mislim da građane Republike Hrvatske previše ne uzbuđuje. Podijelio on packe i predsjedniku Republike, a taj odnos prema Srbiji na neki način jedina točka oko kojeg se slažu i Milanović i vlada. Što vam se čini u tom prijeporu, da tako nazovemo, više mjesečnom, što je sad, koja faza u tijeku, sad na to da ne čujemo predsjednika Republike posljednjih dana, to sad znači da se nešto događa ispod žita ili samo... Pa mi kao građani se trebamo nadati da se događa nešto ispod žita, da tako kažem, odnosno izvan oka javnosti. Postoje mnoge odluke koje bi bilo dobro da su usklađene u državnom vrhu, dakle da je naravno tu i predsjednik parlamenta. Kriza je u svom punom zamahu, mi ne znamo da li će nas na jesen ponovo udariti neki novi val COVID-a. Sigurno znamo da će nas udariti nova cijena plina. Pitanje je koliko će hrvatski građani uopće se više moći nositi s tim ogromnim inflatornim udarom. Jedna činjenica koju možda ne treba zaboraviti je da građani Europske unije nemaju recentna sjećanja na inflaciju. Mi još uvijek imamo, ne? Mi još uvijek imamo. Mi smo do stabilizacijskog tečaja koji je Valentićev vlada napravila, živjeli u inflaciji koja je dosezala i 20% i 30%. Tako da mi stariji građani Hrvatske još uvijek to pamtimo i taj strah od tog novog inflatornog udara je sigurno dio života svake hrvatske obitelji koja, da tako kažem, živi jednim prosječnim životom gdje su dvije male plaće u obitelji i gdje imate dvoje djece, vi praktički već sada imate problema zatvarati osnovne potrebe, a kamoli onda nekakve izvanredne potrebe. Sreća je, kažem, da ipak jedan velik dio hrvatskih građana ima tih nekretnina, pa se tu nešto renta i tako, siva ekonomija vjerojatno sad opet cvjeta jer ljudi pokušavaju doći u keš poziciju. Biće jako teško i bilo bi dobro da cijeli državni vrh i čak da se traži i nekakav konsenzus s oporbom, dakle da se pokuša odrediti što su naši ključni ciljevi za ovu godinu. Mi ne možemo sada postavljati neke dugoročne ciljeve jer ne znamo kako će se rat u Ukrajini, kako će se odvijati, što će to, kažem, opskrbni lanci, pitanje hrane, ne? Pitanje hrane će se sigurno pojaviti. Vi ako prođete kroz ove zagrebačke dućane, već se vidi da puno artikala nedostaje, da su proizvodi po policama jako rašireni jer naprosto je ponuda smanjena. Čeka nas teška jesen, mi ćemo preko ljeta zaboraviti malo na probleme, otići se na more, svako ima nešto ili ima vikendicu od roditelja ili imaju prijatelji, pa nekako će se taj godišnji odmor pokrpati, ali na jesen će krenuti ozbiljne brige. Dobro, pozivate na konsenzus državnog vrha, teško u to povjerovati. Čini li vam se da sad na dijelu takozvana mirna koegzistencija? Pa, kažem, ako je... Kao nešto što znamo u bivšem sustavu, u smislu jednostavnog ignoriranja. Jedni i drugi i dalje pričaju jednima i drugima isto, ali se ne tiču stvari ovih ovo, a ovih ono. I može li to tako uopće biti? Pa ne može, zato što postoje odluke koje se moraju donijeti. Dakle, da li će premijer i predsjednik privatno razgovarati ili ne, meni je to potpuno sve jedno i svim hrvatskim građanima je potpuno sve jedno. Ali ako mi ne možemo rješavati neka pitanja koja su važna za funkcioniranje države, moramo se prema njima odrediti. Dakle, ako mi nismo dvije godine imenovali veleposlanike u neke od ključnih država, možda nama ti veleposlanici uopće ne trebaju. Kako to funkcionira? To neće nitko zaključiti, ne bojte se. Zato kažem, jer vi kad vodite neki posao, onda nastojite biti efikasni, jel tako? Ako ukinete neko radno mjesto i kažete, evo ovo mi više ne treba, time ste na neki način smanjili svoje rashode. Mi vidimo da prihodi državnog proračuna rastu, ali rastu po manjoj stopi nego što rastu rashodi državnog proračuna. Sad ove nove mjere oko zaustavljanja cijena goriva je sigurno će isto tako utjecati na stanje u proračunu. Najavljena reforma zdravstva, pitanje svih pitanja ko će sve te novce platiti. Dakle, mi smo se sada ušuljali u euro
Zato jer je cijela Europa u inflaciji, zato jer se Maastrichtski kriteriji ne primjenjuju rigidno kako bi se primjenjivali da nije cijela Europa zahvaćena ovom krizom. Dakle, puno je stvari koje se ne mogu odgađati. To što neko s nekim neće pričati, to dragom Bogu sve jedno, ne razgovaraju. Ali odluke moraju donositi. Odluke se jednostavno moraju donositi. Država može ići po inerciji jedno vrijeme, ali to je onda najskuplje. To je najskuplje jer u ovakvom izuzetno brzom i dinamičnom okruženju u kojem mi sada svi zapravo živimo, nešto što ste mogli nekad debatirati 6 mjeseci pa eventualno o tome odlučiti hoćete li ovako ili onako, vi praktički neke odluke morate donositi ad hoc. Ajde, vlada je donijela tu odluku jučer o uredbi. Čini vam se da je to pravo vremeno i u skladu s onim kako su do sad radili. Zadnje smo vidjeli isto jednu intervenciju oko goriva, onda onaj veliki paket 1. travnja. Kad ih se pita što još slijedi, sliježu ramenima, govore pratimo situaciju i uglavnom neki je zaključak da ta jesen koju ste vi spomenula teška je trenutak u kojem možemo očekivati opet neki novi paket, to su rekli koalicijski partneri, pa i više puta sam Zdravko Marić i savjetnik premijera Savića. Pa sigurno da je sada teško planirati. Znači, kad vi živite u permanentnoj krizi, a mi praktički živimo preko 2 godine sada već u krizi, opet kažem, to nije hrvatska kriza, stvari treba promatrati, treba možda kopirati dobre odluke koje donose neke druge države koje imaju dugotrajnije članstvo u Europskoj uniji, dakle možda imaju i boljih ideja, treba stvarno pratiti i to je za sada, rekla bih, vrlo složen zadatak. Koliko smo mi u tome uspješni, ovako je teško reći, jer ta mjera se donese, sjećate se da je bilo neće preći psihološku granicu od 10 kuna, pa je postavljena na, ne znam, 15 kuna. Za sljedeća 3 mjeseca će vjerojatno ta psihološka granica se pomaknuti na 20 kuna. Dakle, ono bilo kod ili, Sanadera ili kad smo govorili tako je, hoće benzin tako na 10 kuna. Tako je, doće benzin na 10 kuna. Ali dakle, onda je Sanader nešto kasnije zaključio da smo u banani, kak je rekao u Saboru. Da bi bilo opet ovako. Da smo u banani, to je dosta jednostavno zaključiti. Ja bih rekla, kažem, razlika od ove banane i one banane je da je ovo nije samo naša banana, dakle sad se nalazimo u onom cijelom paketu. Pa mislim, znate kako kažu stari ljudi, čovjek i magarac znaju više. Dakle, sigurno je da je dobro da smo sad članica Europske unije, prije svega zato što je, da tako kažem, Hrvatska mala u financijskom smislu. Mi smo zapravo na razini statističke pogreške u europskom proračunu. I sve odluke koje se tamo donesu će se na neki način prelijevati u Hrvatsku. Neće tu biti nikakvih velikih odstupanja, niti će biti nekakvih za nas tragičnih posljedica, što bi se teoretski moglo dogoditi da nismo u EU. S druge strane, ono što recimo nedostaje, ono što nedostaje ili barem mi nismo kao građani o tome dovoljno informirani, ja nekako ne vidim da mi baš dobro svoju agendu namećemo. Ok, neki sitni pozitivni poeni su ostvareni na JANAF-u sad nakon ovog 6. paketa sankcija Sovjetskom savezu, ali tehnički gledano Hrvatska je dosta vezana u gospodarskom smislu. Mi imamo puno subjekata koji su vlasnički povezani sa Rusijom ili poslovno povezani s Rusijom i tu je sigurno praktički svakodnevno promatranje koliko će se još moći, da li će se moći i što će se moći. Tako da sam sigurna da bi u vladi trebao postojati, ako ne postoji, možda i postoji, kažem pa mi ne znamo, nekakav ozbiljan think tank koji bi praktički na dnevnoj bazi s jedne strane analizirao što rade drugi i na taj način pripremao rješenja za hrvatsku jesen. I sama činjenica, evo i nas dvoje sada pričamo o tome kako će jesen biti teška. Ne? Već taj strah se polako ljudima uvlači u kosti, a vi znate koliko je gospodarstvo ovisno o očekivanjima i o strahovima. Tako da mi ćemo sad ući u fazu potrošnje u ljetu i to će biti dobro, ali kako će biti na jesen, to je stvarno. Drugim rečima, vlada ne smije biti cvrčak onaj što svira, nego... Da, mrav, nego mali mrav, mali mrav. Da, mali vrijedni dobro, mrav. Dobro, mravi žele biti u SDP-u, figurativno rečeno, pa su oni dali prijedlog, evo baš na presici. Doći će mi sada potpredsjednik Siniša Hajdaš Dončić da objasni što oni predlažu. Bi li to bila neka poruka da vlada, ne znam,
kaže jedan put, ovo je dobar prijedlog, pa taman da je SDP uzimamo ga. Mislim, SDP-ovci su rekli za ovo što je vlada donijela 1. travnja, teško 5 milijardi, da je njihovo slično teško tako, i da su tamo dobro. Neka rješenja. Da. Da im je sve jedno što ako su uzeli od njih, ako je dobro. Ne traži autorska prava. Nitko neće priznati autorstvo nekome od tih dviju strana. Da, pa dobro, recimo u krizi bi to čak možda bila i lijepa gesta da se usvoji neki amandman oporbe, da se prihvati neki prijedlog oporbe. Ja nisam, kako sam išla prema vama, nisam vidjela što je to točno SDP, što je točno SDP predložio, pogledat ću kasnije u programu. Meni se čini da postoje područja, ja nisam naravno gospodarski stručnjak, ja sam samo mali poduzetnik i otprilike znam kako funkcionira ovo bazično gospodarstvo. Što se može učiniti, vidjeli smo da ovo smanjenje PDV-a nije utjecalo na smanjenje cijena, pa je možda bilo bolje da se poveća neoporezivi dio plaće kako bi novac ostao u rukama građana, jer svi zagovaraju, odnosno svi govore da žele učiniti dobro građanima. Tako ima tu nekih prijedloga koji dolaze ne samo od oporbe, nego i od uglednih ekonomskih analitičara. Dakle, ljudi koji prate situaciju zbog potrebe svog posla i kažem, u krizi je uvijek dobro slušati i bilo bi dobro da onda vlada to na jednom mjestu analizira i prihvaća ono što daje dobar rezultat za građane, pa bez obzira ko bio autor. Autorska prava se i onako ne naplaćuju, pa onda sve jedno. Mislim da čak niti birači opozicije ne prate te opozicijske prijedloge na način da kažu, sad je ovo HDZ uzeo ili ukrao ili prepisao od SDP-a, pa da će oni zato postati birači SDP-a. Ljudi su zatvoreni u svoje male teme i u svoje male probleme koji bi vrlo brzo mogli postati veliki problemi. Očekuje se naravno i rast kamatnih stopa, što će praktički cijela naša radno aktivna populacija je zadužena, manje više su svi u stambenim kreditima i tako puno je nepoznanica, I kad imate puno nepoznanica, onda trebate imati nekog kome vjerujete. Ne? E sad, koliko su naše institucije radile na tome da im građani vjeruju, ja mislim gotovo ništa. Jer vi ne možete ni raditi promjenu ako vam ljudi ne vjeruju. Ako idete vi, ne znam, hodat na Himalaju, slušat ćete nepismenog šerpu, jel tako? Nećete ići po svom vlastitom osjećaju jer vi ste diplomirali alpinizam. Nego ćete ići za čovjekom koji zna. Tako, čini mi se da bi bilo dobro i za oporbu i za vladu da sada iskoriste ovu priliku da porade na svojoj reputaciji i da naprosto to povjerenje građana prema politici, političarima, a prije svega institucijama postane veće. Vidjet ćemo hoće li poslušati neki od tih savjeta o ovim kamatnim stopama koje ste spomenuli. Kasnije ću s guvernerom HNB-a Borisom Vujčićem. To će biti zanimljivo. Hvala vam, Ankice, do danas. Hvala i vama.